HDZ i vladu pitali smo sociologa Dražena Lalića. Molim. Nemam vremena, imam jedan intervju, aj Bog. Nazvat ćete poslije, Bog. Hajde, idemo još to, čeka me žena i dijete. Šta ću reći? Daj mi reci ako bi slučajno gospodin Sanader, što uopće ne vjeruje ni čitava javnost, ni ja osobno, odmrzno mandat, da li bi se nešto u toj politici promijenilo ili ne? Može li on izbjeći kaznenu odgovornost? Ja ne vjerujem. Ako se kaznena odgovornost tiče onih prekršaja, onih krimena za koje se on potencijalno optužuje, ja mislim da njega ne može sačuvati nikakav mandat. I ja mislim da će i do toga i doći, da će se istina istjerati na čistac, jer je ovakva situacija je neizdrživa. U krajnjoj instanci kad-tad dominira opći interes. Hoćete reći, ničija nije sjala do vijeka, pa neće ni mi ovaj narod je važniji od bilo kojeg pojedinca, bilo koje stranke. Ja sam uvjeren da će se istina saznati, samo je jako važno na koji će se način saznati, kad će se saznati i isto tako ko će odgovarati za to, ne samo zbog toga da se to više i ne ponovi, nego zbog toga da se ustanove pravila funkcioniranja i djelovanja pripadnika političke elite i vodećih političara u Hrvatskoj. Dobro, gospodine, hvala vam lijepo. Čeka vas žena. Evo još imamo jednu važnu vijest obaviti. Prije kraja. Poštovani gledatelji, upravo smo dobili jednu izvanrednu vijest. To je da će sutra područje Kutine, Volodelja i Velike Ludine biti bez struje od 7 do 20, od 7 do 23 bez električne energije. A gdje je moj prijatelj Olić? Ne javlja se ni Slavenu Biliću, ni ovome, kako se zove, Nogometnom savezu. A sad ja ću vam reći gdje je. Znamo je najbolji moj jepej iz bivše grupe Soma Dolarja. Daj mi reci, gospodine, čuo sam da je Olić nastradao, pa šta mu je, reci mi, ti to najbolje znaš, čuo sam da pratiš sve ove tekme je prestacije, daj izvoli. Da, izvoli, čuo sam ja da je stradao, nos mu je neko razbio, sad bio sam na putu u Australiji, ne znam je li dobio po lampi na narodnjacima, gdje on voli otići ili na utakmici. Nemam pojma, danas ću se raspitati, danas repka igra i javim ti. Nije on bio na narodnjacima, kao što moj prijatelj Zlatan iz Soma Dolarja misli. On je nastradao u teškoj utakmici sa Alžirom, Izraelom. Poslao mi je svoju sliku. Ivica, ja ti želim sve najbolje da ozdraviš. Vidimo se na narodnjacima. Udara u glavu ko šampanjac, njeno malo glatko crno koleno. Pusti srećo samo sam muškarac, vuče me prokleto. Dragi gledatelji, stiže sezona skijanja. Vaš reporter je istražio gdje se možete skijati. U Italiji, Austriji. Evo gradova.
Bod Klethajna. Ko je to? Cahina. Sestrihane. Sestrihane. Dobro, nije bitno. Još jedna važna napomena. Djeca do 18. godine života imaju upad badava. Najpovoljnije vam je u Cajmisetrhajna Ovskajnu. Cajsrknehehanu. 12 dana 800 kuna. Jer koji su ovo glupi, trebali su napisati mojim pismom, a ne onim talijanskim, šta ja znam. Evo na kraju došli smo do vremenske prognoze. Koji će nam reći naš meteorolog? Pitate se zašto sam ja ovako obučen debelo. Zato što će nam biti 35 stupnjeva sunce i prije podne, a poslije podne će biti snijeg i virovica i kišovito. U Volodeju će padat gusti i gusti snijeg. Aj, čekaj samo malo. Volodej, evo, ne, to je Vukovaj. Ne, nije, sam ja odšao na Vukovaj. Podgorica ništa, tu je negdje. Kamen, pored kojeg je većeg grada Volodej? A gdje je Ludina? Gorski Kotaj. A daj, nemoj ti mene zezat. Dobro, ovi Moslavčani znaju svi gdje je Volodej. Idemo dalje. U poljeću se sprema jako nevrijeme i pijavica. Poljeć, gdje? Mujtelj. Dugi otok. Pazin. Pašman. Na moju i morska obala bit će prijetesno oblačno u nekim kotlovinama, kotlovinama. Kotlinama, bit će sunčano i vruće. I to neće biti vruće s obzirom kako je bilo neće biti ko u Lici snijega i po kotlinima. Celje, vidite Celje, Ljubljana, Celje. A gdje? Sad ćemo naći Trst. Ali ne vidim ti ja bez naočala. Gdje je taj stolac? Ne, neću. Hoćeš da me obolji, a? Celje, Velika Gorica, Kajlovac. Ja moram se popet čekat, jak ih gledatelji ne vidim. Maš ti,
Kaj me zeza, evo, idi u kujac i ti i Kajta. Ajde, završimo, ajde, voljno se. Eto. A u Gornjem Klokočevcu se očekuje kiša. Daj, nemoj me zezat, skoro će me ubiti ta Kajta. Evo, dragi gledatelji, toliko o vremenskoj prognozi. Toliko, dragi gledatelji, od vremenskoj prognozi i dobro se obučite, bez rukavica, kako Staja Posavca kaže, ko pod jugom jamu kopa, sam u nju upada.